mnijenju javnosti u Koprivnici, u Koprivničko-križevačkoj županiji pa i u cijeloj zemlji zbog afera koje su se povlačile za njom i zbog njezinog odlaska u vlade u uvjetima koji se dogodio, danas je palac javnosti definitivno krenut prema dolje. No Podravka je ipak kompanija koja posluje svakodnevno na tržištima i na kraju balade će i njezin rezultat i njezin status biti nešto što će reći da li je ona tome dorasla ili nije dorasla. Definitivno nosi težak kofer na leđima, definitivno je da nikad nije radila u ovoj branši koju sada preuzima, ali sve to danas ide jedino i isključivo na teret predsjednika vlade Republike Hrvatske Andreju Plenkoviću, koji je sam odlučio biti glavni kadrovik u Podravki, gdje je opet presudila jedino i isključivo partijska knjižica i postavlja se pitanje dokle će tome tako biti. S jedne strane se kunemo u tržišno gospodarstvo, s jedne strane stalno ponavljamo da trebamo smanjiti teret politike na ekonomske tokove, a s druge strane dogodi se priča da velika, značajna tvrtka i u našim regionalnim okvirima, pogotovo važna za naš kraj, važna tvrtka za cijelu Hrvatsku, važna tvrtka kao promotor Hrvatske van naših granica, na kraju se svede na to da svi čekaju na koga će premijer Plenković pokazati svojim prstom i reći eto, ti si sa taj, ti ćeš voditi tu firmu. Da li možda tu prati trend Vegete, jer se Vegeta kao sve miješa i dodatak je svakom jelu, ili je jednostavno preuzeo Tušekov modus operandi pa onda s vremena na vrijeme popriča s ljudima na način kaj bi ti štel biti, ja doista ne znam. Ono što me još više frapira je uloga mirovinskih fondova koji upravljaju našim sredstvima. Dakle, to su fondovi koji navodno rade na tome da bismo mi svi danas sutra od nekog primali svoje mirovine. Oni jednostavno se opet ponašaju kao smoking list HDZ-a i premijera Plenkovića. Sa svojih 52% ispada da uopće ne sudjeluju u procesu odlučivanja u kom smjeru i kako će Podravka ići dalje i kako će izgledati. I doista postavlja se velika sumnja koja je svrha takvih mirovinskih fondova i da li oni doista skrbe na najbolji mogući način o našim sredstvima i o tome kako će građani imati mirovine.